Pozdrav, ja sam novi inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volkswagen Tiguan Aeroline iz 2019. godine sa pređenih 178.000 km, vozilo u odličnom stanju, uredno je servisirano, dolazi u bogatom paketu opreme, a od opreme bi vam izdvojio prednja LED svjetla, svjetla za maglu, prednji senzori za parking, naravno kamera u vjetroprenskom staklu, aluminijski naplaci, tonirana stakla, krovni nosači, stražnja LED svjetla, također stražnja kamera za parkiranje, te stražnji senzori za parking. A vozilo ima električni prtljažnik. Prtljažnik mu je stvarno velikog kapaciteta, naravno duplo je podnica, može se na ove nosače staviti, te lijeva i desna strana je također preklopna, te na pritisak gumba se prtljažnik preklapa. To razi u kombinaciji tkanine i brušene kože, stvarno je sve predivno očuvano. Ovdje imate naslon za ruku sa cup holderima, također i stražnju mrežicu, naravno individualni klima uređaj, utičnica 12 V do 180 W i USB priključak, te naravno imate i stoliće i lijevi i desni. Vozilo smo ispitali dijagnostičkim uređajem i ono ne pokazuje nikakve greške, sve lijepo uredno i zeleno svjetlo, što je naravno i bilo za očekivati, a budemo vozilo i upalio pa da čujete kako pali i radi. Evo ga, stvarno, ne, ja se ispričavam na glazbi, stvarno odlično pali i radi, imate digitalni kokpit, naravno kožom presvučen upravljač, tempomat, automatska su vam ovdje svjetla, naravno gumb za prtljažnik, sva četiri električna podizača sa stražnom blokadom, sklapanje retrovizora, grijanje retrovizora i električno pomicanje istih. Naravno grijanje vozačevog i suvozačevog sjedala u 3 stupnja, dvozonska automatska klima, USB priključci, još jedna utičnica, 12 V, auto hold, elektronska ručna kočnica, automatsko parkiranje, parkirni senzori, evo možete vidjeti što ovdje se očitava. Naravno start, stop, on i off, modovi vožnje, DSG koji stvarno odlično mijenja brzine bez ikakvih problema. Stvarno jako, jako uredno vozilo, ovdje vam je navigacijski sustav, te naravno sve ostalo vam je na dodir. Vozilo je stvarno za svaku preporuku, odlično je očuvano, bez ikakvih problema. Naglasio bi također da ovdje imate i masažu sjedala koja stvarno dobro dođe kad idete na duži put, a možete koristiti i na kraći put bez ikakvog problema. Uvijek dobro dođe masaža. Vozilo će vam biti već danas oglašeno na Neostar platformi i ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj vožnji. Pozdrav!